Moje ime je Ivan Vujević, dolazim iz župe Sveti Luka Travno. Moje mladomisničko geslo je Gospodine, tvoj sam sluga. Datum mlade mise je 19.6.2022. godine. Miroslav Bulešić. Sport i druženje. Da nisam svećenik, bio bi... Uf. Kobučar. Bili su oduševljeni. Susretu sa ljudima. Pa evo, ja bih više potaknuo da svatko tko osjeća, to jest privlači ga, način na koji svećenici služe ljudima, da se odvaže i oduče. Jer ovoga, svećenički poziv je meni oduka bila. Kako da kažem, nisam ja osjećao neki sad ono poziv, ali odučio sam se. Svidjelo mi se način na koji su to moji bivši župnici radili, kako su oni djelovali. I onda kako sam od malena u crkvi i rastao uz svoga župnike, onda sam jednog dana i ja poželio tako raditi. Radostan. Vedar. Marljiv. Veseo. Otvorenog srca. Kvalitetan prijatelj. Zna podići atmosferu u grupi, u zajednici. Topla osoba. Veseljak. Druželjubiv. Duhovit. Društvena osoba. Veseo. Simpatičan. Susretljiv. Veseo. Čovjek vjere.